Nenasilje je koliko privlačna, toliko i nerazumljiva riječ. Privlačna je jer budi nadu u budućnost djelovanja koji će imati onaj ispravan smjer u traženju odgovora na pitanje kako bez upotrebe nasilja dokinuti nasilje. Nerazumljiva je riječ jer je nenasilje još uvijek apstraktan pojam. Sudeći po reakcijama mnogih naših suvjernika, na primjer na ponudu obrazovanja za nenasilno djelovanje. Njihov odgovor je često, nisam ja nasilan. Misle pri tom da nikoga nisu ubili, da nikoga ne tuku i da ne psuju. Teologija oslobođenja, ponajviše zbog svog instrumentarija društvene kritike koji mnogo duguje marksističkoj filozofiji političke ekonomije, nije jednostavno popularizirati u postkomunističkom okruženju naše regije, poglavito Hrvatske. Bilo koja sličnost s komunizmom u vjerničkim krugovima lako se može prokazati kao širenje totalitarizma. Često je malo vremena za objasniti da to nije tako. Parafrazirat ću riječi iz intervjua s peruanskim teologom, ocem teologije oslobođenja, Gustavom Gutierrezom. Ma kakav vam marksizam, siromašni nisu imali ni vremena ni znanja čitati Marksa. Mi samo promatramo stvarnost oko sebe u svjetlu evanđelja. U ovom izlaganju ću kao prvo predstaviti ključne odrednice teologije oslobođenja, da bih potom iznijela koje dodirne točke vredonosne blizine prepoznajem između teologije oslobođenja i nenasilnog djelovanja. Moj cilj je opravdati da je teologija oslobođenja teološko stanište nenasilnog djelovanja i u svom konceptu kompatibilna nenasilju. Na kontekstualiziranje nenasilja unutar teologije oslobođenja navodi i samo razumijevanje nenasilja kao strategije sveobuhvatne društvene promjene u smislu principijelnog i strateškog nenasilja. Uzimajući teologiju oslobođenja kao hermeneutski okvir za tumačenje prakse nenasilnog djelovanja, očekujem da će aksiomi teologije oslobođenja utjecati na teorijsko i praktično usmjeravanje nenasilja, kao što će nenasilno djelovanje dati nove impulse prakse za tumačenje teologije oslobođenja. Polazim od pretpostavke da su nacionalizam i ksenofobija oblici strukturalnog nasilja. Ovu pretpostavku ne obrađujem, nego u zaključnom dijelu izlaganja predstavljam neke orijentire za nenasilni otpor u kontekstu teologije oslobođenja, otpor strukturalnom nasilju u pojavama nacionalizma i ksenofobije. Dakle, teologija oslobođenja. Ona je autohtono teološko dostignuće Latinske Amerike. Njen početak veže se uz ime Gustavo Gutierreza i njegovo izlaganje održano u Peru u srpnju 1968. godine, nekoliko mjeseci prije nego što se okupila prva konferencija svih latinskoameričkih biskupa u Medellinu 1968. Uz Medellin ovdje se spominje i druga konferencija u Pueblu 1979. Za koju je Leonardo Boff rekao da je to stvaralački prihvaćanje sabora iz perspektive siromaha. Ovo navođenje biskupskih konferencija u katoličkom kontekstu ima ekleziološku težinu. To znači za razumijevanje crkve, odnosno sabornosti crkve. Teologija oslobođenja nije umotvorina nekolicine lucidnih profesora teologije, već je prihvaćanje i potvrđena u sveopćem saboru latinskoameričkih biskupa na 2 sabora, koji su bili implementacija sveopćeg sabora katoličke crkve drugog Vatikanskog sabora. Teologija oslobođenja je teološko-hermeneutski pristup cjelokupnom pokladu vjere s pozicije etičke, angažirane političke pristranosti za siromašne. Teolog oslobođenja opredijelio se za vrednovanje društvene stvarnosti počevši od siromašnih.
Meni je najviše značila, proučavajući Zölle, značila mi je jedna rečenica koju je ona donijela od jedne žene iz Brazila, siromašne žene iz Brazila, koja je na pitanje kršćanke iz Europe, jedne Evropljanke, a pitanje Evropljanke je glasilo: zašto ste se vi kao kršćani tu okupili, napravili jednu svoju zajednicu? A ova žena je rekla, Brazilka: pa čuj, znaš šta, bunari su nam bili zatrovani, pa smo se mi okupili u kršćansku zajednicu da si složimo vodovod. I onda je ova Evropljanka rekla: pa kakve to veze ima s vjerom? A Brazilka joj je odgovorila, kaže: zar ti ne misliš da Bog želi da mi imamo čistu vodu? To je ta promjena perspektive. Prema Gutirezu, teologija oslobođenja definira siromašne kao članove društva koji su nevažni, oni kojima društvo ne poklanja pažnju i čija se elementarna prava na život, slobodu i pravdu stalno krše. Namjerno sam koristila i dalje primarni pojam teologije oslobođenja siromašni, a ne marginalizirani, zato što on iz nekog razloga smeta u crkvama, barem u ovim krajevima, kad se spominje siromašni. A neki razlog je taj što on evocira vrlo brzo na ekonomiju, na nepravdu društvenu u području ekonomije. I upravo tu treba stalno ukazivati, upravo tamo gdje se proba izbjegavati problem, da ga se ukazuje. Zato koristim i dalje taj pojam, makar zapravo siromašni znači i oni koji su isključeni, i oni koji su diskriminirani. U Bibliji Guterres razlikuje dva misaona tijeka tumačenja siromaštva. Materijalno i duhovno siromaštvo. Materijalno siromaštvo Biblija osuđuje kao skandal. Duhovno siromaštvo ne pretpostavlja materijalno, niti se s obzirom na materijalno definira. Vrhunac duhovnog siromaštva opisan je u tekstu o blaženstvima, u govoru na gori, kao otvorenost prema Bogu. Siromašni su blaženi, tumači Gutirez, jer po Isusovom djelovanju sudjeluju u oslobađanju od skandala materijalnog siromaštva. Taj otpor trebaju nastaviti i danas Isusovi učenici, djelujući protiv nepravde siromaštva. Gutirez uvodi ovaj pojam koji tu vidite, solidarno, treći pojam siromaštva, solidarno siromaštvo, koji označava otpor materijalnom siromaštvu i tvrdi da kršćansko siromaštvo ima smisla samo kao solidarno zalaganje za siromašne. Crkva može propovijedati duhovno siromaštvo, to jest otvaranje čovjeka i povijesti prema budućnosti koju je Bog obećao pod određenim uvjetima. Ako sama pruža otpor skandaloznom siromaštvu i ako je sama siromašna. Tu možete prepoznati današnjeg papu Franju koji govori o siromašnoj crkvi za siromašne. Ne samo o crkvi za siromašne. Joso Brino, Isusovac, razražuje temu siromaha i tvrdi da se crkva treba samo razumijevati polazeći od siromaha, jer, piše Sobrino, Isusova crkva siromašnima i polazeći od njih ponovno stvara cijelu crkvu. Nalazići u njima svoje načelo strukturalizacije, organizacije i poslanja. To znači da su siromasi autentično teološko mjesto razumijevanja kršćanske istine i prakse, a onda i razumijevanja crkve. Sobrino ističe da su siromasi u dinamičnom smislu teološko mjesto. U njima se na poseban način očituje prisutnost Isusa Krista. Ključno mjesto siromašnih u razumijevanju teologije oslobođenja znači da polazeći od siromašnih možemo dublje razumjeti vjeru i autentičnu kršćansku teologiju. Samu teologiju oslobođenja Gutirez definira kao kritičko razmišljanje o povijesti i praksi u svijetu vjere, a brazilski teolog Leonardo Boff tumači teologija oslobođenja dakle znači kritičko razmišljanje o ljudskoj praksi, ljudi općenito i kršćana posebno u svijetlu Isusove prakse i zahtjeva vjere. Hugo Asman pa govori o teologija desde la praxis de la liberación i ističe da je teologija oslobođenja teologija vjere koja djeluje.
To znači ovo teologija desda i sobre, koja polazi od prakse i razmišlja o praksi. Time smo imenovali drugi ključni pojam teologije oslobođenja, a to je praksa ili djelovanje. Ona se izričito ograđuje od politike teologije evropskog porijekla koja je nastala istovremeno kada je teologija oslobođenja, jer je smatra previše apstraktnom. Praksa oslobođenja je ključni prvi korak teologije koja je u svom drugom koraku refleksija te prakse. Da bi to mogla biti, potrebno je instrumentarij društveno-analitičko posredovanje. Teologija oslobođenja treba instrumentarij analize društva, instrumentarij koji omogućava čitanje stvarnosti. Osnovni teorijski koncept na kojem se temelji društveno-politička analiza je teorija ovisnosti. Teorija ovisnosti, dependence teorija, je nastala na temelju analize stanja nerazvijenosti u Latinskoj Americi iz sredine 60. godina prošlog stoljeća. Ona prepoznaje obrazac ovisnosti između centra, bogatog prvog svijeta i periferije siromašnog ostalog dijela svijeta. Takav odnos ovisnosti priječi razvoj trećeg svijeta. Beskorisno je pomagati razvojnim programima bogatih zemalja, zemlje trećeg svijeta, budući da su nerazvijene zemlje nus proizvod razvoja razvijenih zemalja. Rješenje je oslobođenje, a to znači prekid sa sustavom koji iznova konstruira središte i periferije, te Gutierrez tvrdi, riječ oslobođenje izražava neizbježan trenutak raskida sa sadašnjim društvom, što je tuđe u običajnoj uporabi riječi razvoj. Upravo je preuzimanje instrumentarija društveno-analitičkog posredovanja u teološki govor novost teologije oslobođenja. Klodovis Bost u društveno-analitičkom posredovanju prepoznaje epistemološku novost teologije oslobođenja. Tek kada društveno-analitički instrumentarij ima utjecaj na hermeneutiku i praktično pastoralno djelovanje, tek tada se teologija oslobođenja ostvaruje u sva svoja tri aspekta posredovanja. Vidim, analiza, tumačim, teološko razmišljanje, djelujem, pastoralno djelovanje. I Bellini citira Klodovisa Boffa koji smatra proces teološkog izričaja sastoji se u ovome: posredovanjem uistinu teološkog pojma spasenje, društveni pojam oslobođenje preobraziti tako da nastaje teološki izraz oslobođenje je spasenje. I to je zaista novost teologije oslobođenja, da zapravo uključuju u razumijevanje spasenja društvenu dimenziju. Da smatra da je nepotpuno ako gledamo samo privatne sfere. I stoga, međutim, ne možemo zaključiti da teologija oslobođenja zastupa jednu specifičnu kršćansku politiku, nego smatra da je politika mjesto susreta različitih svjetonazora koji surađuju oko zajedničkog dobra ili riječima teologije oko zajedničkog oslobođenja. Sad pogled na nenasilje. Nenasilje je religijski utemeljeno povezivanje osviještenog stava čuvanja ili dostojanstva života, stava dobrohodnosti i stava efikasnog djelovanja. Ono što je zanimljivo je da teolozi oslobođenja kritiziraju razumijevanje nenasilja ako se ono koristi kao pasiviziranje. Tako da Zölle govori o tome, govor o nenasilju najčešće služi tome da se isključi pitanje o nasilju koje čini izvoz oružja i ekonomije. I s pravom je ta kritika ako se nenasilje tumači kao ustručavanje od osude nepravde, strukturalnog nasilja, nejednakosti i siromaštva. Ova kritika pacifiziranja u nekih teologa oslobođenja rezultira stavom da je apsolutno zahtjev nenasilja prikrivena pristranost prema onima koji posjeduju moć. Međutim, pacifiziranje nije nenasilju odnosno konstitutivno. Naime, nenasilni pokreti nastaju vrlo često
u kontekstima represije. I sami ti konteksti povezuju teologiju oslobođenja i sami ti konteksti povezuju teologiju oslobođenja i nenasilno djelovanje. Kontekst represije prema Zrle je važan jer suočeni s tim realnim stanjem vjera i nada ne žive u okvirima depolitizirane, privatizirane vjere. Ono što povezuje teologiju oslobođenja i nenasilno djelovanje jest da su obje pripadaju proročkoj tradiciji. U doba kada je govor na gori nastajao, gdje se Isus zove svoje sljedbenike mirotvorcima, u to doba, kad je nastao tekst Matejeva evanđelja, mirotvorcima su se zvali carevi. Pridjeluši taj naziv svojim učenicima, Isusovu poruku Zrle čita kao poticaj da mir traži ljude koji će svojim životima biti carevi. A to za nju znači koji ne prihvaćaju i ne podilaze povijesti nasilja kao da je ona normalna ili koju je smatraju normalna. Središnja vrijednost koja povezuje na nasilje, odnosno nasilno djelovanje i teologiju oslobođenja je vrijednost pravednosti. Pri čemu nenasilno djelovanje u teologiji oslobođenja postoji svijest da nema oslobođenja parcijalno, da ne može se osloboditi jedan čovjek, jedna zemlja, nego da treba postojati sveopće oslobođenje čitavog globalnog društva. U nenasilju ta uključivost znači uključivost prema protivniku. To znači da je predmet nenasilnog pozornosti je dostojanstvo protivnika. I konačno ovdje je povezanost između nenasilja, odnosno teologije oslobođenja i nenasilnog djelovanja, je pitanje dobrovoljnog siromaštva. Naime, vrlo često je konsekvenca radikalnog nenasilja dobrovoljno siromaštvo, koje ja vidim kao vrlo blizu teorijski onom solidarnom siromaštvu o kojem govori Gutierrez. Na kraju bih željela reći što vidim kao ono, ja sam nekako, jesam ja to studirala, ali ja sam ipak u duši aktivistica. Mene zanima što mi možemo učiniti. Praksa nenasilnog djelovanja u kontekstu teologije oslobođenja posredava političku odgovornost vjernika i vjernica za strukturalno nasilje, u našem slučaju za pitanje nacionalizma i ksenofobije. Pred nama kao vjernicima i vjernicama otvara se polje djelovanja koje pretpostavlja uvid da privatizirana vjera i pasiviziranje vjernika idu u prilog nacionalizmu i ksenofobiji. U mistici Otpora Zrle piše o mističnom jedinstvu s Bogom koje nije otuđenje ili bijeg od svijeta, nego jedan drugi odnos prema svijetu, odnos kao da sam posudila Božje oči i njima gledam svijet. Umjesto da odnose gledamo u kategoriji vladanja nad i da Boga gledamo kao vladara nad nama, oči koje smo posudili da gledamo njima svijet nam otkrivaju uzajamnost kao temeljni odnos, uzajamnost među ljudima, uzajamnost s Bogom i Boga s nama. Ako u hermeneutskom ključu teologije oslobođenja prepoznajemo ključnu poziciju siromašnih kao autentičnog polazišta, prakse i tumačenja vjere, nisu li nam oni drugi narodi, stranci, izbjeglice, poslani kao prilika za življenje vjere? To je prilika da im pomognemo, to je točno. Ali je više prilika za metanoei, a to znači za mijenjanje sebe, za mijenjanje svoje pameti, za mijenjanje i uviđanje nasilja koje smo kao vjernici dužni uklanjati. Možemo dakle moliti da nam pogled se mijenja prema mjerilima, kako kaže ta lijepa poetska slika, da posudimo Božje oči. Možemo ne naviknuti se na nasilje kao normalno. Možemo tražiti siromašne,
tražiti odnos ravnopravnosti. Ne zaboravite, marginalizirani, siromašni su nevidljivi za one koji imaju moć. Možemo se pitati kome koristi nacionalizam i ksenofobija. To je jedno od klasičnih pitanja teologije oslobođenja. Možemo fokus svog nenasilnog otpora usmjeriti na problem, a ne na protivnika. U našem slučaju problem je tematski i metodološki. Tematski je problem da se izvan vjerske kategorije brane vjerskim kategorijom i vjerskim diskursom. Ja nisam rekla da su izvan vjerske kategorije nacija, teritorij, kultura, loši, nisam to rekla. Samo sam rekla da to nisu vjerske kategorije. A one se brane vjerskim diskursom i one se brane vjerskim vrijednostima. I tu je podvala. S druge strane, metodološki. Ksenofobija, sama riječ kaže fobija, a to znači strah. Ksenofobija i nacionalizam metodološki rade sa strahom. Vjera metodološki rade sa uputom ne boj se. To nije kompatibilno. Konačno, možemo strateški nenasilno djelovati koristeći mnogobrojne alate koje već poznajemo iz nenasilne strategije. Ja sam tu spomenula samo jedan, to je analiza obrnutog trokuta. U smislu, ta analiza vam daje uvod da smo mi isto dio problema, ali smo zato i dio rješenja. Dakle, da zaključim. Nije dovoljno imati radnog kolegu ili prijatelja, homoseksualca, Sirijca, Albanca ili Srbina. I nije dovoljno čitati priručnike kako voljeti muslimana. Kako se obično opravdavaju oni koji zagovaraju nacionalističke i ksenofobne pozicije. Ono što čini teologiju politički relevantnu je upravo društveno-analitičko posredovanje koje se pita koliko u poimanju vjere i djelovanja imamo pred očima širu sliku, razaznajemo globalne konstelacije i kako ih tumačimo. Prepoznajemo li da je potrebno pružiti otpor strukturalnom nasilju jer negiraju temeljne vrijednosti vjere. Naime, mi nismo kršteni u formuli prvo mi. Mi to poznajemo politički iz America First, ali sve ove naše male zemljice imaju isto svoju prvo mi. Nego u formuli nema više ni Židova ni Grka, nema više ni roba ni slobodnjaka, nema muško-žensko. To je krsna formula iz Galačana 3.28. Zahvaljujući tom programu evanđelske radikalne ravnopravnosti, prepoznajemo kulturno nasilje u populističkim pozicijama kojima se opravdava svako nasilje nacionalizma i ksenofobije. U riječima iz poslanice Galačanima prepoznajemo Boga koji je pravedan i koji od nas očekuje praksu prihvaćanja. Zato naš otpor ima vjerničku dimenziju, kritike ideologija. Ona se ovjerava u praksi opiranja lažnim bogovima radi vjernosti jedinome Bogu. A nije li to naše vjerničko pitanje života i smrti?